očekujem. Što očekujete od suđenja? Očekujem da se Ostoja Ranković ispriča Vukovarcima zbog toga jer su zatukli Darka Pajčića, da se ispriča hrvatskoj javnosti radi svastike na Poljudu i nereda u Francuskoj, da se ispriča radi sebe samog i štete koju je radio hrvatskom narodu tijekom svog mandata. Dobar dan, kratka izjava, što očekujete od ročišta? Vidit ćemo šta protiv... Pravdu, pravdu. Također, predlažem pozvati kao svjedoka Tomislava Josića.